Okoliju, 11.38% je danas zapunjenost Okolija. U razgovorima sa predstavnicima iz HEP-a koji operativno vode taj postupak, svaki dan sugeriraju da će zapunjenost biti onakva kao što smo to odredili našim kriznim planom, što znači da će zapunjenost do 1. listopada ove godine biti na razini od 90%. Kako planirate predstaviti novi paket mjera? Pa evo, kao što sam rekao, na jesen istaknuću kako u ovoj kriznoj situaciji, o tome smo govorili i na današnjem sastanku, apsolutno je sve na stolu. Jako je teško dugoročno nešto predviđati i govoriti nešto u dugom roku, jer nitko ne zna što će događati niti za dva tjedna. Prema tome, sve faktore uzimamo u obzir i učinit ćemo baš sve da pomognemo našim građanima i da pomognemo našem gospodarstvu. Ovo je situacija u kojoj nitko neće proći ni okrznut, međutim treba učiniti sve da što lakše prebrodimo tešku situaciju koja će biti pred nama.